Ljeto je vrhunac sezone građevinskih radova i ne čudi što je i Osijek pretvoren u gradilište. Obnavljaju se prometnice, vodoravna prometna signalizacija dobija novi sjaj, a u Županijskoj se ulici rekonstruira nogostup. Prema ovogodišnjem ugovoru o održavanju nerazvrstanih cesta, pješačkih zona, staza i trgova na području Osijeka, Unikomova je radna jedinica građevina započela rekonstrukciju zapadnog nogostupa u Županijskoj. Uklanja se kolnička konstrukcija nogostupa i cestovnih rubnjaka, te se grade novi. Radovi su započeli 6.8. i trajaće do konca kolovoza i to će se raditi u nekoliko etapa. Tako smo izašli u susret našim sugrađanima, pješacima, prolaznicima i molimo ih naravno za malo strpljenja dok traju radovi. Inače, za ove radove izdvojeno je iz gradske blagajne 300.000 kuna. Novi će nogostupi biti i prilagođeni kretanju osoba s invaliditetom, pa će ispred pješačkih prijelaza biti napravljene prilazne rampe, kakve već vidimo na pojedinim mjestima u gradu. Poslije ljetnih građevinskih radova bit će ih, dakle, još više. Ovo nije iznenađujuće da se rade ovakvi građevinski radovi u ovo doba, jer to je uobičajeno za ljetne mjesece, za građevinske radove, a isto tako prednost je to što je većina naših sugrađana na godišnjim odmorima. Tako da su izbjegnute neke velike gužve i ometanja prolaznika koji na ovom dijelu Županijske ulice moraju poštovati privremenu prometnu signalizaciju te biti oprezni hodajući uz rub prometnice. Što se daljnjih planova tiče, nama grad Osijek određuje prioritete, tako da uz ove postojeće tekuće poslove koji se trenutačno rade, uvijek moramo raditi i one poslove koji se vežu za nerazvrstane ceste, pješačke zone u gradskim četvrtima i mjesnim odborima. Ove će godine ukupno biti obnovljeno ili izgrađeno 27,5 km nogostupa na 86 mjesta na području Osijeka, ukupne vrijednosti 5,5 milijuna kuna.